Veliki pozdrav svima, jedan sat je po noći, imamo prijelomnu vijest za kripto svijet, upravo svi mediji prenose da je uhićen Sam Bankman Fried na Bahamima, evo ga CNBC, onda imamo New York Times, onda imamo Cointelegraph i onda imamo Reuters, kad je Reuters to znači da uskoro ovu vijest možemo očekivati u svim svjetskim medijima, naravno i ovdje na Balkanu očekujte ovih dana u sljedećih par sati, Bombardiranje sa ovim vijestima, još malo fada, još malo panike, još malo uvjeravanja vas, da je kripto nešto što je jako loše i da trebate bježati od toga. Ovo je tema o kojoj će se svakako svakako pričati. Pada FTX je nešto što će se pratiti. A ove teme očekujte ovih dana uz svjetsko prvenstvo da će jednostavno iskakati, ispaštete. Ništa na što nismo navikli, međutim, vežite se, bit će veselo ovih dana. Veliki pozdrav!